Gdje se donosi ta odluka? U HDZ-u? U Zaboku? Gdje se donosi odluka? Dakle, ja sam šutio nekoliko mjeseci, već u veljači su neki saborski zastupnici, to ne iz SDP-a, rekli pa dajte donesite odluku, imate našu potporu. Nemate našu potporu skoro ni za šta, ali za ovu vrstu odluke, ono, odaprostite, otelite se više. Sredina, veljača, još uvijek ništa. Zašto? Lokalni izbori. A kakva je to razina neodgovornosti? I guranja stvari po tebi. Gdje je to naučio gospodin Plenković? Ista priča, što se god takne, dakle, hrvatske bolnice, rasturaju ih skandali, sramota, sramota već godinu dana. Jedna od najboljih hrvatskih bolnica. Nabavka lijekova, veledrogerije. Meni se nije dogodilo u vrijeme kad su kamate bile 7 i manje posto da nam veledrogerije priprijete na ovakav način obustavom lijekova. Užasno teška situacija. Provjerite s koliko sam dugova veledrogerijama otišao s položaja predsjednika Hrvatske vlade, a koliko sam naslijedio. I kakav nam je bio kreditni rating, sve to stavio Plenković i njegova ekipa. Mogu li samo završiti, molim vas, s obzirom da je dan oružanih snaga, spominje se podatak da će se odluka donijeti do kraja svibnja. Moje pitanje vama. Da. Jeste li skloni tome da se sazove sjednica vijeća za obranu? Nemam ništa protiv toga. Nemam ništa protiv toga da razgovaram sa Stojadinovićem ovako. Dakle, nemam ništa protiv toga. Neko on donese odluku. Dakle, ja ću reći bravo, Milane, super je. Dakle, ali više mora donijeti odluku. Ja bih se kao premijer u njegovoj situaciji osjećao nelagodno da takvu odluku donosim sam sa predsjedništvom, odnosno sa par pajdaša u HDZ-u. Ili možda pita nekog u Briselu, što još 10 puta govori. Dakle, međutim, ako on ne želi podijeliti tu odgovornost, ja ću zauzeti potpuno defanzivnu poziciju. Mada sam ja vrhovni zapovjednik i danas, sutra, ne dao Bog, ja sam taj koji odgovara za uporabu i učinkovitost tih sredstava, o čijoj nabavci on kao vojni ekspert donosi odluku. Ali neka bude tako, samo je više čovječe donesi. To svi znamo, dakle, koliko je, o kojem se tu broj mjeseci radi pred nama. I zato smo i krenuli u ovo, i zato smo krenuli u drugu proceduru prije malo manje od godinu dana u sred korona krize. Dakle, ne možeš sad reći korona kriza. Mi smo krenuli u drugi natječaj i proceduru usred korona krize. Znajući, dakle, gdje smo, šta smo, kako smo, znajući da u početku nećemo imati nikakve troškove ove godine, dakle, ta odluka sada čak nema ni proračunske učinke ove godine. Sljedeća i onda svaka sljedeća. Dakle, zašto? Kakav je to strah? Od čovjeka koji je zbog anemije oslobođen služenja vojnog roka u Jugoslaviji, a ja recimo nisam. I 99% nas nismo, jer smo morali stržariti na minus 20. Koja su izašla iz Ministarstva obrane. Uh-huh. Nakon nekoliko događaja, evo, jedan ste vi ovaj tjedan organizirali na Pantovčaku za pripadnike Gromova. Dakle, odlikovali ste ih, ali u verziji događaja koja je izašla iz Ministarstva obrane, vi se ne spominjete. Dakle, dogodio se svojevrsni događaj u kojem vas nema. Kako nema, ja sam domaćin bio. Vi ste bili domaćin, ne u njihovom službenom priopćenju. Nije vas u njihovom službenom priopćenju bilo ni u Okučanima. Pa mene zanima, smeta li vas tako ponašanje? Ministarstvo obrane, ne znam, valjda Hrvatska. Mislim, oni su tu da mi prema Ustavu i zakonu asistiraju, u stvari, da mi budu od administrativne pomoći. Druga stvar, što se neki ljudi vide tu kao veći od Mojsija. Dakle, oni su obični činovnici. Ministar je jedan posrednik, stranački čovjek, vrlo bitno, što ja nisam. Ja sam vrhovni zapovjednik i ne mogu ja utjecati na obradu podataka i modalitete prikaza služba za odnose s javnošću. Ne, ja mislim da je to sad, izdaju se godišnje nagrade za ulizištvo, Gogo Androković Njonjo, i mislim da će tu nagradu vjerojatno dobiti šef službe za odnose s javnošću MORH-a, kako se već zove. Predsjedniče, vuku se repovi i za remonta vojnih helikoptera. Dakle, u nešto više od godinu dana bilo je više od 300 različitih kvarova, što manjih, što većih. To je posao koji je jako puno plaćen. Jedan od helikoptera, pitanje je da li će uopće biti u ovom nekakvom periodu, sad već godinu dana nije u ispravnom stanju. Hoćete li vi zatražiti istragu oko tog remonta? Ne. Zatražit ću istragu i informaciju oko toga koliko je, mislim, dobit ću taj podatak. U istragu koliko su puta oružane snage u zadnju godinu dana korištene i upotrebljavane u civilne svrhe. To me zanima kao vrhovnog zapovjednika, jer tu se sustav HABA pomaže civilima kao recimo na Baniji. Dakle, plemenita jasna stvar. Ja sam o tome bio informiran, ali me zanima, dakle, gdje vojska sve pelja šoder, fure, kipere i to, ne, za čije potrebe. Je li to potreba naroda, je li to potreba SDP-a, HDZ-ovih kandidata, dakle, to su podaci s koje ću dobiti, kojima će biti informirani. Ja sam vrhovni zapovjednik, draga Ivana.
to je razlika, dakle, ko nebo i zemlja, i da je to bilo 100 puta, ali bilo je 5 puta, dakle, to uopće nije usporedio. Nije isti kontekst. Pa naravno da nije isti kontekst, ovdje se radi o uporabi snaga koju biste inače morali platiti. Vratit ću se na kvarove. Jel... što sam podigao glas, ali mislim, to tako hoće. A vratit ću se na kvarove, je li dalje mislite da, to je, da je to sitno skandaliranje? Prije nekoliko mjeseci sam vas isto pitala za taj sporni remont, tada ste rekli da imate su sve vi, te priče sitno. Imate li vi, dakle, Morh je rekao ono što po meni treba reći, dakle, on to nije komentirao. Ti podaci koje vi navodite, jesu li to baš podaci ili su to vaši privatni podaci od ljudi koji u stvari krše zakon? Dakle, nema službenih podataka koji vama smiju biti dostupni. To je vojna tajna. Znam da zvučim na dan bezbednosti kao Ilija Čvorović, ali kolega iz HDZ-a će me razumjeti. U trenutku kad su helikopteri prošle godine bili prizemljeni zbog određenih kvarova i zbog određenih pregleda, ti podaci su bili javno dostupni i na tiskovnoj konferenciji i kada smo sami radili priču, pa zato kažem sada da nisu... Sada ako vam ministarstvo da te podatke? Zrakoplovno-remontni centar. Zrakoplovno-remontni centar to ne smije davati, oni su kontraktor ministarstva obrane, tog trenera će izgubiti posao, to je tako reći. Dakle, oni nisu nikako autonomna jedinica u tome. To je državna informacija i ona nije dostupna temeljem zakona o pravu na pristup informacija, ja ću to osvijetiti. Trebalo u interesu Hrvatske vojske, ali vaše pitanje je potpuno legitimno, dakle, da, za to je plaćen neki novac i ti helikopteri lete, povremeno, to su složeni strojevi, ne, dakle, oni se troše, habaju, oni ne lete dovoljno, dakle, naši piloti nemaju optimalan broj sati naleta, da bi pilot, a i stroj funkcionirao, treba ga koristiti, kao i konj, plemeniti konj, dakle, ne mre stajati u staji.